Još jednom gledamo taj udarac i Balić koji možda nije ni vidio odakle dolazi ta lopta. I to je treća pobjeda Osijeka ove sezone, evo 90 plus 6 minuta Ante Vitajić, iako je Hajduk objektivno bio bolja momčad, zapravo nadigrao Osijeku u svim segmentima, vidjet ćemo to sad i onoj završnoj statistici, ali nema se što reći, čestitke i Šušku i Osijeku, pobjeda vrijedi 3 boda bilo kakva i vjerujem da ćemo sada vidjeti i tu završnu statistiku. Hajduk nije uspio održati taj niz pobjeda, čak nije uspio održati ni niz neporaženosti i čućemo odmah i poslije to razmišljanje Zorana Vulića i Ive Šuška koji se evo ide tamo pozdraviti sa svojim predsjednikom kluba Branimirom Glavašem, idu tamo prema Koporti, Vulić odlazi, Hajdukovi igrači idu prema Torcidi. Šokantna završnica u Osijeku i evo sada 11-10 udarci u vrata, 5-6 na kraju udarci u okvir u korist Osijeka, ali 9 kornera Hajduka, 3 Osijeka, 57% lopta u nogama gostujućih igrača, 5 žutih kartona, 3 zaleđa i dosta prekršaja, čak je 38-23 Osijeka, 15 Hajduka.